Sad izrek od zadnje vrijeme, u Hrvatskoj ništa nije uspjelo, pa ni kriza neće uspjeti, tako? Znači, je to sve skupa. I nemojte se bojati, neće uspjeti ta kriza. I ja mislim da to mora biti naša politika. Ne čekati da se nešto dogati, ne čekati da nam neko pomogne, nego vratiti sebi sa ovom poznanjem, mi to sve skupa znamo raditi, od poljoprivrede do brodova i trebamo se tome okrenuti. Ali moramo napraviti sustav da se u Hrvatskoj isplati raditi. Ako ne napravimo sustav da se u Hrvatskoj ne isplati raditi, da je sve jeftinije vani, uzalud nam trud svirači.